određenih bolesti. Koliko smatrate zapravo da je problem ta neka želja igrača da se vrati na teren sa samim ozljedom, odnosno preranim povratkom na teren? Imate li problema takve vrste? Pitanje kada se igrač vrati na teren obično odluči se između igrača, liječnika i tehničara. Ja mogu samo sugerirati, a ne mogu zabraniti. Onda mogu sugerirati vrlo jako ili manje, ali odluka nije samo na jednoj osobi. Ovisi o utakmici, ovisi o igraču, ovisi o situaciji, ako je final, Champions, svi će htjeti igrati. I ako treba, ja ću ih podržati. Ali odluka je, na koncu konca je između igrača, tehničara i mene. Tehničara. Hvala vam, doktore, na izvrsnom predavanju.